Pa, kratko. Kratko. Kratko, ali značajno. Predano. Neko od domaćih hoće premještaj, nek dođe držati transparent sam. Okupili smo se danas ovdje kako bi prosvjedovali i zahtijevali momentalnu ostavku, odnosno razrješenje ravnatelja zavoda za hitnu medicinu Varaždinske županije, Mladena Smoljanca. U zajedništvo svih sindikata, udruga koje su na neki način uz hitnu službu, ovo je način da pokažemo jedinstvo i da jednostavno tražimo smjenu ravnatelja zbog dovođenja u opasnost, dakle prije svega djelatnika hitne službe, a onda svih ostalih onih stvari kojima smo i vama medijima dali na raspolaganje da vidite koje su to nepodopštine, biti koje ravnatelj isti radi prema svojim djelatnicima, ali ne samo prema njima, dakle prema i krajnjim korisnicima, a to su dakle pacijenti. Prema tome, uskoro ćemo evo do župana otići gdje očekujemo razgovor, ozbiljan razgovor sa županom, gdje ćemo isto ukazati na sve ove nepravilnosti i pokušati na neki način ishoditi da smjenom ravnatelja dovedemo zavod na jednu razinu kako to Varaždina i hitna služba zaslužuju. Hvala lijepo svim udrugama koji su se odazvali, hvala sindikatima koji su se odazvali, hvala djelatnicima koji su smogli snage i hrabrosti u biti stati ispred svega. Stoga znamo da je dosta pritisaka bilo na djelatnika hitne službe da ne iziđu na ovaj skup, da ne podrže i sindikate i udruge, ali ništa ne može biti jače od onoga što mi zastupamo, a to je pravo i djelatnika i pacijenata na pravu, hitnu i sposobnu da brine o sebi i da na pravi način odgovori svim izazovima. Hvala vam. Ovdje ste osmosili sa kupu da kažemo dosta je. Dosta je mobinga, dosta je maložavanja, dosta je prijetnje, dosta je malverzacija u vezi isplata COVID dodatka. Čim je ravnatelj Smoljanec oštetio djelatnike svoje za oko 250 tisuća eura, što nije maleni novac. Gdje taj novac? Kome taj novac namijenjen? Nas to zanima. Ministar Vili Beroš je u prošloj prvom mjesecu 2021. godine donio uredbu gdje se jasno pojašnjava kome i kada se isplaćuje COVID dodatak. Pa ja vas pitam, tko je gospodin Smoljanec da ide mimo odluke vlade, mimo odluke Beroša? Eto, stoga tražimo još jednom da se gospodin Smoljanec hitno smijeni sa dužnosti ravnatelja, ako ima imalo dostojanstva, neka da sam neopozivu ostavku. Hvala, čisto sumnjam da će do toga doći. Još jedna samo napomena, mi nećemo odustati, idemo do kraja ako treba i sa štrajkom. Zahvalio bih svim djelatnicima Nastavnog zavoda za hitnu medicinu Varaždinske županije što su rekli dosta je malverzacija. Tako i zahvaljujem udruzi Hitna uživo i sindikatu hitne medicine koji nas je spojio, pa tako da smijenimo gospodina Smoljanca koji rade velike probleme u Varaždinskoj županiji. Hvala.